mogu spomenuti i predstavnike klubova koji će doći ovdje uzeti pehare za najbolje klubove koje sam prezentatima. To su Radice, Bitmin i Olimpik. Evo Ana dobila svoj pehar. Jel mi je malo došao? Dakle, za sada u natjecanju najbolji klubovi su ovako. Na trećem mjestu Olimpik. Drugo mjesto Bitmin. Prvi najbolji Vodice. Molim nikada od predstavnika Olimpika neka dođe dolje do postavlja kako bi preuzeli tvoj hađ. Dobro, ona nam ništa znači kad mi ne možemo, mi možemo se samo međusobno. Mogu nas gledati. Još jednom i po posljednji put pozivam nekoga iz kluba Olimpika do